Da, na glavnom svećelište Hrvatska. Kakav je Feller, majstore? Starost. Starost, gospodine Miljkoviću, željezo stari brže od čovjeka. Da, samo za čovjeka nema rezervnih dijelova. Pa kako za koga? Bogati si već mogu kupiti umjetne bubrege, a za čovjeka boksa, jer što mu je Bog dao, to mu je za cijeli život. Pogledat ću kasnije kotao. Kotao je kod centralnog grijanja kao kod čovjeka srce. Ako srce radi, čovjek može živjeti bez mozga. Danas je važno imati dobar jezik nego mozak. Tako je. Jeste li jeli? Hvala, jesam. Hvala.